Evo, prošlo je već 5 dana od kako smo u Sjevernoj Koreji. Prvih dana su dojmovi bili onako, kao pa sve normalno, sve u redu, sve super, možete snimati, možete vlogat, možete govoriti u kameru, možete snimati sve što god želite u gradu, znači nema apsolutno nikakvih problema, niti bilo što drugo. Ali kako vrijeme sve više i više odmiče, tako postajete sve više i više svjesni nekih stvari. Recimo ovo što ste vidjeli prije, jučerašnji dan, odnosno ove snimke prije, pokazuju plažu i kako se svi zabavljaju na plaži, svi pjevaju, svi plešu, sve puno hrane i tako dalje. Ljudi su jako srdačni, ljudi su veseli, ljudi vas zovu da dođete nešto pojesti, naravno. Uopće mi u tom trenutku mi nije palo na pamet da ovo je sve namješteno. Nisam osjetio sad da su tamo ono postavljeni iz nekog razloga. Tamo su, zabavljaju se i to je to, ali mislim da je to jedna plaža u krugu ne znam koliko ono i kilometara i da uopće zapravo ljudi ne idu na plažu. I mislim da im je neko rekao da budu tamo. Dosta stvari je zapravo iskreno namješteno. Onda smo kasnije posjetili kuću jednog seljaka koja je totalno ono lijepo uređena iznutra, a čim sam htio malo od ulice otići lijevo ili desno, odmah je vodič upozorio, ne, nemoj tamo ni slučajno ići, kao dođi vamo. I ono što me najviše zapravo potaklo na razmišljanje je to što sam uzeo bombone i htio sam dati nekim klincima koji su stajali ispred busa. Nitko klinaca nije htio uzeti dok je najmanji uzeo i taman ga je otvorio i njegova baka je uzela iz ruke i onako bacila ga i počela se derati na njega. I došao mi je vodič i onda mi je rekao kao ne smiješ, da, roditelji bi se ljutili. I to mi je ono baš bilo ono baš odvratno. Onda me to potaklo na razmišljanje i onda sam još na cesti vidio čovjeka. Bila je lokva vode i čovjek je imao plastičnu bocu i tu vodu je pokušao ugurati u nju i tu vodu je pio i to mi je bilo ono. I kako sam prolazio kroz te manje gradove, tako sam uočio da zgrade u tim manjim gradovima, odnosno u tim selima zapravo uopće nemaju na zidovima apsolutno ništa osim slika vođa. Znači nema žbuke, nema ničega, nego je samo onako beton i to je to, niti oličeno, niti tapeta, znači apsolutno ništa što ono, po tome se može vidjeti da ljudi žive dosta jako teško. Mi se idemo u jedan drugi grad na istočnoj obali 200 km udaljen i vidjet ćemo kako taj grad izgleda, ali ovaj Kaesong City u kojem smo bili, to bi trebao biti drugi najveći grad. 30.000 ljudi živi u njemu. Taj grad ono doslovno je pust, nema previše prometa i ono izgleda dosta onak siromašno, tako da mislim da je zapravo cijela država jako, jako siromašna, jako nerazvijena, samo Pyongyang na nešto liči i to je to, sve ostalo je katastrofa i pokazuju nam ono samo što nam zapravo žele pokazati i zato nam daju da snijemo. Jer prolazimo kroz samo kao lijepe stvari, ali neke stvari vi možete vidjeti krajičkom oka i kad počnete razmišljati vidite da to zapravo i nije tako. Naravno da nije onako kako se servira u medijima vani, nije onako kako oni kažu. I ono zapravo što mi je izrazito smiješno je to što vodiči su zaista uvjereni ono sve što pričaju, pa ono, tako znaju reći, pa ono, ne znam, da je predsjednik ono, Kim Il-sung pokazao ljudima kako treba obrađivati zemlju, pa su oni obrađivali tako zemlju, a da im nije pokazao ne bi znali. General Kim Jong-il njima rekao da se u šumi duboko tamo nalazi vodopad, oni su onda otišli tamo i našli su vodopad. I tako, ono, takvih stvari smo se naslušali već ono preko 50 i ono, vodiči su zaista uvjereni, to je sve istina i oni tako pričaju i to je to. Mislim, stvarno nema logike da je jedan čovjek zapravo, odnosno drugi čovjek, sin, tata i unuk, da apsolutno sve živo znaju i da oni pokazuju ljudima što, kako trebaju raditi i po svim slikama koje smo vidjeli, gdje god hoda predsjednik, general, maršal, stoje ljudi koji kao nešto zapisuju jer im on objašnjava i govori im gdje šta kako treba biti, ono, čista propaganda. Čovjek je upravo oprao majicu u ovom jezeru i obukao je ovako buka. Nalazimo se pokraj vodopada koji je navodno otkriven tek nakon što je Kim Jong-il ukazao na to gdje je. Na stijeni je urezana godina otkrića. Došli smo u Gongsun City, 350.000 ljudi žive ovdje i došli smo na fakultet, agronomski fakultet. Nemam blage veze zašto došli na agronomski fakultet ovdje, a zašto
nisu posjetili agronomski fakultet u Pyongyangu. Ništa, idemo vidjeti pa ćemo otkriti. Ovo je put prema sveučilištu. Jako lijepa priroda, moram priznat. Glavni ulaz u zgradu i opet portreti vječnog predsjednika i generala. Još jedna stvar koja mi je užasno čudna, ne znam ili sam ja samo sad previše u nekim teorijama zavjere, jer što sam došao na fakultet agronomije u Wonsan City-u i sad tu stoji onako pa jedno, ono, ne znam, 200 ljudi, svi drže neke papire, a danas je subota, nigdje nema niti jednog studenta, pošto danas subota i neki praznik, znači 16.8. je također neki praznik i sad tu su nešto s papirima vade, pišu, kao rade neke projekte, ali ono, nemam pojma. Mislim, ovo mi je malo čudno, pogledajte koliko ljudi je iza mene. I sad s druge strane ću vam snimiti, evo i ovdje imam ljudi, znači ovdje tu iza mene također. Svi ovi ljudi stoje i mi smo sad došli ovdje, iskreno ne znam zašto, da bi naučili nešto više o ovom sveučilištu i to je to. A nema ni jednog studenta, E, upravo sam pitao da možemo ući u koji razred, naravno ne možemo ući u niti jedan razred i onda sam također pitao a zašto su im ove crvene bilježnice, pa obično kao to im je kao za sastanke i brzo me naša vodička otpilila i nastavila dalje hovati. Zanimljivo, ne moš ući, ne moš vidjeti kao učionica je zatvorena, da. Sve više i više mi cijela ova priča smrdi. 3000 studenta i 350 profesora, znanstvenika, to je odgovor kada sam pitao koliko ljudi studira ovdje i koliko profesora ovdje ima. A trenutno tamo smo možda vidjeli otprilike 100 nešto ljudi. Sve me ovo zapravo podsjeća na seriju Krv nije voda. Opet priča o tome kako je vječni predsjednik Kim Il-sung ukazao na nešto važno ili kako je general Kim Jong-il napravio neku veliku stvar. So it's like you are in the forest. So at the time, General Kim Jong-un highly praised the students and the teachers here, and he praised that the students, teachers are the patriots. 우리 대학에서 자국 해방 전쟁 시기에도 교육 사업을 중단없이 진행했습니다. So even our country, when our country was in government war, they continued studying. So over 500 students they graduated during the war. 모두 500여 명의 졸업생들을 우리가 전쟁 시기만 해도 키워냈습니다. So as I told you, 500 students graduated from this university during the war. What do you think? How old this tree is? Yes, how old this tree is? 300. 300. 300. 300. 300. 300. 300. 나무의 현재 나이가 266살입니다. 그러니까 이 두 분이 비교적 정확히 맞췄다고 말할 수 있습니다. 276 years old. Around 300. Kako si znala to, Andra? Ovo je the diameter of the tree. Zato što sam prije studirala to. Drvologiju si studirala? 3 meter. 2 meters and a half. To je to što ste vidjeli od sveučilišta. Donesite zaključke sami. Ovo je grad Wonsan, u kojem živi 350.000 ljudi i gdje je Kim Jong-un proveo djetinjstvo. 2013. godine je odlučeno da će grad biti pretvoren u ljetovalište s uređenim rezortima i zabavnim sadržajima. Kao što vidite, i ovdje ljudi nose značke velikih vođa. Šta rekao, da? Ne smijemo se danas slikati ispred statue predsjednika i generala. Zato što nismo lijepo obučeni. Znači samo ukoliko smo lijepo obučeni možemo se slikati ispred njih. Zabranilo mi. Evo, ovo je naš hotel u Wonsan City-u. Jedan jedini hotel, pa ne izgleda loše ono. Dakle, vidjet ćemo kakav je iznutra, kakve su sobe, ali mislim, realno ovaj grad, 350.000 ljudi, ono, okej izgleda. Mislim, dosta je gleda razvijeno i za razliku od mnogih afričkih država u kojima sam bio i u nekim gradovima, onak, ima i ceste i razvijeno je, ima i autiju, tako da, ono, hoću reći, zapravo, opet nakon današnjeg dana sam dalje zbunjen, znači svaki dan sam sve više i više zbunjeniji. Ovako izgleda i lobby hotela u Wonsan City-u. Naravno ovdje je velika slika predsjednika. I evo, ovo je lobby. Upravo se čekiramo i kad dobijemo kartice ićemo u sobu i onda na večeru. Evo i soba hotela. Imamo veliki dnevni boravak. Televizor naravno bio upaljen. Prvi program HRT1. Gospodin, odnosno maršal Kim Jong-un. Na jednom programu na Tolkien. I kreveti opet imamo twin. Ne znam zašto upravo dobijamo twin. Moramo reći
Tek kad sam razgrnuo zastor, vidio sam balkon. Pogledajte ovo. Da vidimo, mogu izaći van, mogu. Opa. Evo i pogled iz naše sobe na grad Bonson City u kojem živi 350 tisuća ljudi. Došli smo i na večeru, evo što smo dobili, ovo su neka jaja ili nešto, nam potakli izgleda. Pljeskavica, lignja, riba, salata i tako dalje, pive, a i to je to. Ne izgleda loše. Što se tiče tuširanja, toplu vodu imamo samo od 9.30 do 10.30 i ujutru od 5.30 do 6.30. Ovdje spavamo jednu noć i sutra već idemo dalje na planinu jednu, tamo ćemo spavati i popešćemo se na nju. I onda poslije toga idemo nazad još dvije noći u Pjongjang. Ok, nisam bio u pravu da je baš samo Pjongjang razvijena, da je sve ostalo užasno siromašno, jer evo, pogled iz hotela u Lansom City-u i mislim ove zgrade su dosta visoke, svijetle, ne izgleda toliko jako siromašno. Grad. I cijelo vrijeme na zvučnicima čujem neke govore, vjerojatno propaganda.